Prema novim informacijama Ivan Bilić bi mogao biti novi predsjednik Hajduka. Nadzorni odbor je izabrao njega kao nasljednika Lukše Jakobušića. Povlačilo se i ime bivšeg vaterpolista Josipa Pavića, no on je otpao iz kombinacija. Kako doznajemo, predstavljanje novog predsjednika bi trebalo biti održano početkom 5. mjeseca, ali sigurno da mu neće biti lako. Mora nastaviti tradiciju od prethodnika, a to je brinuti o akademiji, stadionu i obnovi, prva momčad i mora imati neki cilj. Ivan Bilić, osim što je uspješan ekonomist, završio je i studij na Georgia Stateu u Atlanti. Ivan je položio ispite pri Međunarodnom udruženju ovlaštenih računovođa, a u siječnju 2022. godine završio je program osposobljavanja za voditelja izradbe i provedbe projekata financiranih iz EU fondova na otvorenom učilištu Algebra. Bio je i sam član edukacijskih timova za interne edukacije i Mazarsu na lokalnoj i globalnoj razini, te je predavač na Hrvatskom institutu za financije. Također, ono što je bitno naglasiti da je bio izraziti navijač Hajduka, a i reprezentacije, i dan danas je, ali zbog poslovnog djelovanja više ne stigne se vratiti i biti na utakmicama kao u vremenima kad je bio član Torcide. Sve u svemu, nadamo se kako je ovo pravi odabir. Što vi mislite o ovome? Želim vidjeti vaše komentare. Smatrate li da je ovo dobra opcija za Hajduk? I ako nije, napišite vaše mišljenje u komentarima.